Nećete vjerovati što se događa u kulisama Hajduka Split. Gattuso je upravo otkrio nešto što bi moglo biti ključno za sljedeću utakmicu protiv Istre 1961. Priprema momčadi ide daleko iznad onoga na što smo navikli i čini se da je pronašao savršenu formulu za osiguranje pobjede. Ali što li ovaj put skriva u rukavu? Odmah ću vam otkriti sve detalje, ali prije toga, ako još niste pretplaćeni na kanal, kliknite na gumb za pretplatu i uključite obavijesti kako ne biste propustili nijednu novost. Posljednjih dana Gattuso je bio kategoričan. Tajna pobjede protiv Istre nije samo u tehnici, već u mentalnoj i fizičkoj pripremi momčadi. On zna da će utakmica u Puli biti prava bitka i zato se fokusira 100% na um i tijelo igrača. Naredba je jasna. Nije dovoljno biti u formi. Potrebno je biti potpuno koncentriran i spreman na ono što slijedi. To pokazuje koliko ozbiljno shvaća svaki detalj. I s pravom. S povijesti kompliciranih dvoboja protiv Istre, Gattuso zna da bi svaka greška mogla skupo koštati. Naglasio je da protivnička momčad igra agresivno, što od Hajduka zahtijeva ne samo fizičku snagu, već i psihološku otpornost izvan uobičajenog. To objašnjava zašto je toliko pojačao treninge, tražeći da svi budu na vrhuncu svojih sposobnosti. Riječ dana je potpuna intenzivnost. Ni ozljede nisu izašle iz Gattusovih misli. Čak i s nekoliko važnih igrača izvan igre, Gattuso je pronašao taktičke alternative za održavanje solidne obrane. I ne zavaravajte se, jasno je rekao da će za pobjedu Hajduka biti potrebno imati čistu glavu i čvrsto stajati na zemlji. To dodatno naglašava važnost mentalne pripreme koju toliko cijeni. Gattuso ne želi vidjeti nikoga dekoncentriranog na terenu. Ono što najviše upada u oči je kako Gattuso svaku utakmicu pretvara u lekciju o nadvladavanju. On zna da tajna uspjeha nije samo u snazi, već i u oštrom umu. I upravo to očekuje vidjeti na terenu u nedjelju. Hajduk spreman prevladati svaku prepreku, fizički i mentalno. Očekivanja su da će ta strategija napraviti veliku razliku i osigurati još jednu pobjedu za našu momčad. Dakle, navijači, pripremite se za uzbudljivu utakmicu. Sve što Gattuso radi iza kulisa odrazit će se na terenu i kladim se da ćemo vidjeti Hajduk jači i odlučniji nego ikad. Nemojte propustiti niti jedan trenutak, jer ono što slijedi obećava. A ako vam se sviđa ovaj sadržaj, ostavite like, podijelite s prijateljima i ostanite povezani s nama na kanalu za još više novosti o našem voljenom Hajduku Split.